Ako se osjećaš kao da živiš polovičnim životom, stalno se borbaš sa samoćom, razočaranjem i nelagodom, vjerovatno nisi iskoristio puni potencijal svojih snaga. Na kraju ću ti pokazati kako da preokreneš ovo stanje i živiš punim životom sa 7 savjeta. Ja sam dio tima koji vam pomaže da izgradite jači karakter i razvijete mentalnu snagu, a sada ćemo zajedno otkriti tajne koje će vam pomoći da postignete svoje ciljeve. Živjeti punim životom nije samo jedna velika odluka, već niz malih koraka koji vode ka tome. Prvo, moramo prepoznati šta nas sprečava da živimo onakav život kojeg želimo. Mnogi ljudi su izgubljeni u svojim mislima, stalno se plaše neuspjeha ili su u samoću i razočaranja kao stalne pratitelje svojih misli. Ali, postoji izlaz iz ove situacije. Prvi korak ka punom životu je samopoznaja. Moramo shvatiti što nas čini srećnim, što su naše strasti i kako ih možemo uvesti u našu svakodnevnicu. Zamisli da imaš mogućnost svaki dan raditi nešto što te veseli, što te čini pozitivnim i što te tjera naprijed. To je prava snaga, a počinje unutar sebe. Drugi korak je postavljanje ciljeva. Da bi živjeli punim životom, moramo imati jasne ciljeve i plan kako ih postići. Poznati američki investitor jednom je rekao da je tajna uspjeha postaviti ciljeve i raditi na njima svaki dan. O tome je važno imati sistem koji će te podržati i održavati motivaciju. To može biti dnevnik, aplikacija ili jednostavno mjerenje dnevnih postignuća. Treći korak je disciplina. Bez discipline, naša snaga i motivacija su kao ploča bez temelja. Moramo biti u stanju kontrolirati naše navike, pažljivo birati što unosimo u naše živote i stvarati vrijednost za sebe i druge. To znači ustajati ranije, vježbati, čitati i učiti novo. Četvrti korak je učenje od grešaka. Nijedan uspješan čovjek nije postigao uspjeh bez grešaka. Učenje od grešaka je važan dio razvoja karaktera i postizanja ciljeva. To znači da se ne bojiš eksperimentirati, pokušavati nove stvari i prihvaćati izazove koji dolaze na vaš put. Peti korak je kreiranje podrške. Okružiti se ljudima koji te podržavaju i vjeruju u tebe može napraviti veliku razliku. Ljudi koji su oko tebe trebaju biti oni koji te podržavaju u tvom putu ka punom životu, a ne oni koji te držite natrag. Šesti korak je stvaranje vrijednosti. Kada stvarimo vrijednost za sebe i druge, naša snaga i samopouzdanje rastu. To može biti kroz volonterski rad, kreiranje nečeg novog ili jednostavno biti podrška vašim bliskim. Sedmi i posljednji korak je kontinuirani razvoj. Kažu da je neprestano učenje i razvoj ključ uspjeha. To znači stalno traganje za novim znanjima, vještinama i iskustvima koji će ti pomoći da ostaneš naprijed i da kontinuirano rasteš. Na kraju ću ti pokazati kako da preokreneš ovo stanje i živiš punim životom sa 7 savjeta koje smo prošli. Sada, ako želiš da radiš na sebi i razvijaš mentalnu snagu, zapratite Snaga uma i uključite zvonče.